Dobro jutro svim učenicima drugih razreda. Dobrodošli u školu na Trećem. Nadam se da ste se razbudili ili počinje nastava. Dobro jutro, učiteljice Sanja. Dobro jutro. Što ste nam to sve donijeli? Ovo izgleda sve jako, jako zanimljivo. Danas ćemo malo raditi više rukama i družiti se sa zemljom. Dobro jutro, djeco. Dobar dan. Budu vam pomogla tu. Pozdrav. Evo, ja sam spremna za današnju nastavu, pa možemo polako krenuti. Pozdrav prije svega svima koji nam šalju svoje radove. Činite to i dalje. Svaki put nas razveseli kako nas lijepo pratite i kako vaše vrijedne ručice i pametne glavice rade. Pozdrav svima. Što imamo danas za pokazati? Znači, prije nego što nam sve ovo pokažete i objasnite, učiteljice, pogledat ćemo radove, jel' tako? O, pa Taša tu su... i Marija su nam se javili iz Zagreba. Bilo je to uspješno i veselo slavljenje Uskrsa. Je, veseli zečeki. Jedni prekrasni kreativni radovi od njih. Taša i Marija, znate što je Zeko rekao? Voli vas Sanjuška. Hvala vam puno. O, sad puno... Puno voća. Da, to smo imali zadatak prije nekoliko dana da od kolaž papira i novina napravimo voće iz tabljike. I evo, ovdje je jedna kruška, jagoda, Roko i Sinja i Nikolina iz Postire. Ivan iz Vinkovaca, Matijas i Matija iz Vrapča. Jedna lubenica od Matije. Pozdrav svim Vrapčanima. Za kraj jedna lubenica od Matije. I to lubenica, odlično. Znate što mi se najviše, djeco, sviđa? Što ste bili kreativni i niste ušli, kako vam je ona učiteljica Sanjuška rekla, u šablonu. Jer je učiteljica Sanjuška rekla da napravite mrkvu i jabuku, ali da izmislite i nešto drugo. A evo, zapravo vi ste... Puno toga novoga izmislili sa zelenim, crvenim i narančastim, žutim, svim toplim bodovima. Bravo! Evo, marljivi su bili i Andrej, Leon, Elena i Mateo. Rotkvica, trešnjica, jabuka, mrkvica, svega imamo. Puno toga su nam slali. Odlično da ste nam to baš poslali danas uoči ove emisije kada ćemo slaviti našu zemlju. Idemo dalje. U, ima još! Još jedna mrkvica. Od Ivane, Sofija nam je čitao posudu. Cijelu košaru. Tako je, različito goća poslala. I Rio iz Zagreba za kraj limun. Rio je za svaki slučaj i napisao da je to limun. Da se dobro zna. E, sad opet pisma. Pisma, i to krasna pisma. Idemo pročitati, učiteljice. Draga učiteljice Sanjuška, ja sam Evan i idem u drugi razred u Poreču. Za svjetski dan svjesnosti o autizmu šaljem vam svoj rad za prijatelja Davida. David ide sa mnom u razred, ponekad voli davati pet i jako voli jesti bombone. Pozdrav Evanu i pozdrav Davidu. Pozdrav, dečki. I šaljem vam puno bombona na daljinski. Hvala vam puno, jako lijepo od tebe, Evan. Draga učiteljice Sanjuška, jako mi je drago što ste danas pričali o autizmu, jer i ja u obitelji imam dječaka s autizmom. On se razlikuje od mene u mnogim stvarima, ali baš u tim stvarima je zato tako predivan i poseban, te pun ljubavi. Jako voli crtati i odlično govori engleski. Mama me uvijek uči da se mi djeca međusobno moramo poštovati, voljeti i paziti jedne na druge, te da su bez obzira na različitosti sva djeca jednaka. Moja mama i ja smo također pustili plave balone za svu djecu ovog svijeta. Važno je da znaju da nisu sami i da ih svi volimo, kaže Ajdin iz Novakovca. Hvala ti puno, Ajdine, jako, Ajdine, jako lijepo. Ali i crtež je predivan. Mama, pa Ajdin, pa baloni i još jedna lijepa posebna poruka, čiji stihovi, svaki stih počinje jednim od slova riječi A, U, T, I, Z, A, M. Posebno ste nas iznenadili i puno vam hvala. Djeco, vidite koliko su velike i divne mogućnosti i u ovim pomalo neobičnim vremenima. Zato širite svoju dušu, budite unutra, ali nek vam je duša široko i vani. I da vidimo sada, već je vrijeme da trebamo malo... Ajdine, 15. travanj.
Već smo u polovici mjeseca travnja. Brzo pripremite svoje školske dnevnike. Mislim da nam danas puno oni neće koristiti. Možete jedino neke bilješke upisivati tijekom današnjeg rada i kako se osjećate, recimo, jer mi uskoro krećemo u jednu vrlo zanimljivu i maštovitu priču. A za početak, Edine... Ja vas pozdravljam. A ideš ti sada. Idem i pratim vas. Odi ti na svoje mjesto pa da mi vidimo šta ćemo mi danas raditi. Danas ćemo, djeco, prepoznavati samonikle i uzgojene biljke. Imenovat ćemo voće, povrće i žitarice. Čitat ćemo ili slušat, ovisi kako odaberete, jednu pjesmu. Ne onu koju se pjeva, nego onu koja se čita. A kasnije je vi možete izmisliti melodiju pa ju i pjevati. Odgovaramo na pitanja o pročitanoj pjesmi. Dobro ćemo slušati pjesmu i da slučajno ovaj nastavni dan ne bi prošao bez matematike, na kraju ćemo malo ili čmrgicu računati brojem 4. A možda i nekim drugim brojevima, množiti i dijeliti. Sretno, krenimo sada prvo na vježbanje. Dobar dan, draga djeco. Ja sam Dario i danas ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture. I danas imamo jednog zanimljivog gosta. Imamo jedan zanimljiv sport, a naš gost je proslavljeni hrvatski gimnastičar evropskog ranga. On je evropski prvak u gimnastici na jednoj spravi koja se zove preča. Mario Možnik. Mario, hvala ti što si s nama i evo, predstavi nam svoj sport. Hvala što ste me pozvali. Dobar dan svima, kao što smo čuli. Danas ću vam predstaviti gimnastiku, jedan odličan bazični sport. S obzirom da znamo da se gimnastičari kreću u bosi, odnosno u čarapama ili šlapicama, ja vas molim da vi budete u čarapama, na tepihu ili nekoj mekanoj podlozi. Za početak napravit ćemo jedan uvodni dio, znači krenut ćemo sa laganim trčanjem na mjestu. Sada ćemo dizat koljena visoko i raditi rukama, naravno, isto vrijeme. Pa ćemo zabacivati potkoljenice natrag. Sve radimo na mjestu, nemojte slučajno otići naprijed van iz sobe. I noge pružene ispred sebe. Dobro. Sada ćemo stati, duboko udahnuti, izdahnuti, ruke ispred sebe, predručenje, mali razmak između stopala i napravit ćemo 10 čučnjeva. Duboki čučanj i gore. 2, ruke su ispred sebe, držite ruke, leđa su pružena i radite duboke čučnjeve. I 10. I za početak moramo se razgibati. Ruke na kukove i vrtimo glavom velike krugove u jednu stranu. Pa u drugu stranu. Pa pogled lijevo, pogled desno. Jako lijevo i jako desno. Dobro. Gore pogled i dolje pogled. Gore i dolje. Ruke su u stranu, stisnemo šake i vrtimo šakama unatrag. Sada vrtimo laktove. Unatrag. Dobro, ruke u stranu i lagani krugovi rukama unatrag, laktovi su pruženi. Sada povećavamo krugove, povećavamo još veći krug, skupimo noge i radimo velike krugove rukama unatrag.
i uključimo skokove. Dobro. Opet ruke u stranu, raskrsni stav i isto to prema naprijed. Pa laktove. I pružene ruke. Povećavati krug. I veliki krug u naprijed pruženim rukama i sa skokom. Dobro, naširimo noge i radimo pogled za rukom. Ruku dignemo visoko gore i natrag i gledamo svoj dlan. Ok, kada smo razgibali ramena, idemo razgibati kukove, vrti kukove. Veliki krug u jednu stranu. I veliki krug u drugu stranu. I onda idemo lijevu stranu dva puta, u desnu stranu dva puta. Lijeva i desna. Dobro, raširimo noge još više. Spustimo se duboko u pretklon. Dižimo se gore, radimo krug rukama natrag i uvinuće prema natrag. Pretklon, krug i natrag. Pretklon, krug i natrag. Pretklon, krug i natrag. To bi bilo to za prvi dio i vidimo se uskoro. Vidimo se, ostanite s nama. Djeco, pozdravljam vas između ovih bijelih cvjetića. To je cvat voćke. Voćka uspjeva u voćnjaku. A voćka je stablo na kojem dozrijeva voće. U proljeće voćke cvjetaju i evo tako izgleda cvat jedne voćke. Koje? Pokušajte otkriti sami. U redu. A sada, danas ćemo, djeco, malo razgovarati o našoj voljenoj zemlji. E sada, znate kako smo jučer napravili uvod u jednu vrstu riječi koje se zovu imenica. I imenice su riječi, pa imamo riječ zemlja. Za našu lijepu domovinu, Hrvatsku, isto kažemo da je zemlja. Država, zemlja, Republika Hrvatske. Ali zemlja je ono po čemu hodamo i što nam je posebno potrebno da bi sve biljke kao jedna skupina živih bića mogle rasti. A gdje to sve rastu biljke na našoj zemlji? Sada ćemo vidjeti. Pročitat ćemo zajedno ove riječi. Povrtnjak, voćnjak, cvjetnjak, livada, polje ili njiva i šuma. Evo, to su mjesta, ima ih još mnogo, na kojima rastu biljke o kojima ćemo danas posebno razgovarati. A kao vrsta riječi, to su imenice, jer imenuju mjesta gdje rastu biljke. A gdje rastu biljke? Na našoj zemlji. I zato je jako dobro ovo proljeće ruke iznjegovati zemljom, koja može biti smeđa, crna, crvena. Ne bojte se zemlje i što više radite s rukama u zemlji ako je ikako ovih dana moguće. A ako ništa drugo, kod kuće imate neku malu lončanicu, pa pokušajte istražiti, iskopati i vidjeti što se to sve nalazi unutar ovog cvijeta. Ovo su lončanice koje uzgajamo kod kuće, u stanu i one nam mogu poslužiti da bismo na neki način imali mali vrt i žive biljke. No, krenimo sada
u priču i u maštu. I zamislite da je ova učionica, naša TV učionica, jedno veliko prostrano polje na kojem je sve oko nas zemlja. I ona će se, ta naša učionica će se s vremena na vrijeme mijenjati. Malo će biti povrtnjak, pa će biti malo cvjetnjak, pa će biti malo šuma. Krenimo u priču. Znači, oko nas su svuda biljke. Kada šećemo parkovima i livadama, vidimo često tratinčicu. Vidimo i maslačke. O njima smo već pričali u našim emisijama. I vidimo djetelinu. Djetelina počinje u proljeće cvjetat. Ovdje vidimo ružičastu djetelinu, ali postoji i bijela djetelina. Kamilica je vrlo ljekovita biljka i posebno je dragocjena zato što je ljekovita, sama raste, ne treba je uzgajati, a tko, molim vas lijepo, još nije čuo za ljekoviti čaj kamilice. Šumska jagoda. Ako krenete slučajno ili za istinu ili u mašti u proljeće šumom, naići ćete na šumske divlje jagode koje su jako fine. I sjećate se one pjesmice Medo bere jagode. E pa upravo ovakve šumske jagode je brao Medo u toj pjesmici. Znači, te biljke, za rast tih biljaka nije potreban ljudski rad. Nije potrebno da se netko brine oko toga. Te biljke rastu same i samo su nikle. Same su nikle, pa se zato zovu samonikle biljke. Vidite kako je taj naš hrvatski jezik zanimljiv. Zapravo sve riječi imaju neko svoje značenje i imaju razlog zašto se baš tako zovu. Evo, tako samonikla biljka je zato što je to te biljke same niču. Ili same su nikle. Dobro, sad ćete sigurno naučiti da je tratinčica i maslačak, da su to samo nikle biljke. No, ne bi tu našoj priči bio kraj, jer tek sad trebamo zasukati rukave. Zato što čovjek... Ovo sam zaboravila vam skoro reći. Spomenuli smo, toliko sam se sada razveselila radu, da sam skoro nešto jako važno zaboravila. Znači, samonikle biljke su mnoge lijepe i ljekovite, ali trebamo biti malo oprezni. Jer među tim samoniklim biljkama postoje i one koje su jako svojim izgledom lijepe, a opasne su. Njih nikako ne smijemo ni dirati, niti brati, jer nam znaju zadati brojne komplikacije. Među njima su opasne samonikle biljke, tisa. Vidite ove crvene bobice? Jako su zgodne, ali nikako ih nije uputno niti dirati, niti slučajno jesti. Kao i ova gljiva muhara. Ona je krasna i o njoj je napisano mnogo pjesmica, ali eto, nažalost, baš nije za ljudsku upotrebu. Pa kada njih vidimo, tu tisu ili muharu, mi ćemo ih samo pozdraviti i reći ok, vas ne diramo. E, sada možemo konačno zasukati rukave i krenuti i zamisliti da je ovo povrtnjak ili vrt. E sada, najbolje od svega je što kada krene u radovi u povrtnjaku i vrtu se treba za to pripremiti. Nije baš dobro imati neku laganu odjeću, pa je za obuću, pa je dobro da na neki način se pripremimo. Za to su najbolje, za rad u vrtu su najbolje čizmice, kopalice ili čizmice, lutalice. Evo, ja sam spremna. E sad si vi mislite sigurno kakve to Sanjuška ima
čizmice koje se baš ne sjaje. E pa ne sjaje se zato što su u zemlji. I što su čizmice zmazanije i pune zemlje, to znači da je Sanjuška više kopala. Tenisice ćemo spremiti. I sad pogledajte, djeco. Već smo govorili o salati, o mrkvi, o kelju, o cvjetači. Puna košara je prekrasnog povrća. E sad, to povrće tako kako vidite ne pada baš s neba. Znate, da bi takvo lijepo povrće bilo, potrebno je imati prvo zemlju, pa je potrebno imati vodu, pa je potrebno imati sunce kao svjetlost i toplinu i potrebno je još svašta toga, ali potrebne su ljudske ruke. E sad, znate vi onu poslovicu, bez alata nema zanata. Pa tako trebamo i imati neki određeni alat. Evo, ovo je jedna lopata koja se zove u mom kraju štihača. Ali rekli su mi da se književno to zove, riljača. Kako se u vašem kraju zove ova lopata? Ta lopata služi za zemlju, za kopanje zemlje, ali o tome ćemo malo kasnije. Evo ovdje imam još i grabljice i imam i još jednu motičicu. E sada idemo vidjeti što i kako sve moramo učiniti da bi zapravo dobili onako lijepo povrće kako smo malo prije vidjeli. Prvo nam treba zemlja koju moramo dobro obraditi i usitniti. Usitniti da bude meka i rahla. Zašto? Zato što u proljeće obično se u tu meku i rahlu zemlju sade sadnice. Sade se sadnice. Evo, vidite ih. To su sve sadnice. I siju se sjemenke. Evo. I sada ćemo jednu vrećicu otvoriti da vidimo kakve su sjemenke. Evo. Vidite sjemenčice. I sad vidite kako su one sitne i male. I kada bi bili tvrdi i veliki grumeni zemlje, onda to baš ne bi bilo dobro za te biljčice. Kakve se biljke sade i siju? Sije se i sadi neko voće i povrće. Većinom povrće, ali i dosta voća. Evo, ovo je sadnica jagode. I ako ju lijepo njegujemo, kroz mjesec, dva, tri ćemo pjevat rumeni se jagodica u vrtu zelenom. Znate tu pjesmicu. Onda ovo je sadnica rajčice. Volite jesti salatu? Ako volite jesti salatu, evo, posadit ćemo i salatu. E, dobro, sada idemo u vrt. Zamislite, djeco, da je sada prostor pred vašim TV ekranom jedan komad zemlje. Može? I zamislite da imate ovako, idemo krenut kopat od početka. I imate ovako jednu lopatu, štihaču, riljaču i tvrdu zemlju. Uzmite, pa dobro, nećete pravu, onako, čekajte, sad vam moram pokazati kako se to i pantomimom radi. Može. Čekajte, evo ovako, znači uzmete i sada zamislite da imate tu lopatu koju nemate i radite pokrete kao što radi Sanjuška. Može? Ok, idemo. Znači, ovo je tvrda zemlja, ovako uzmemo i sad stavimo nogu i jako stisnemo da cijela lopata uđe u tu tvrdu zemlju. Hop, i dobro, i sad ovako idemo dole, hop, zemlja se odlomi
i flok. Idemo opet. Hop, flok. E sad idemo još. Zašto? Zato što mora biti flik. Flik. Opa, još. Kakva mi ide, ljutka si? Flok. I tako, red po red. Hop, hop. Dobro, ok. I sada smo, znači, tu. Ajde, ti se tu malo sad odmori, jer si puno kopala. E, sad nije to gotovo. Ne, ne. Sada imamo iskopanu jednu gredicu ili lijehu. I sad pogledajte, djeco, ovdje. Vidite kako je tu zemlja sitna i rahla na ovoj slici. E, sad se za to moramo potruditi i mi. Pa onda, ups, da se ne zablatim, pazite, tu je sve već skopano, iskopano. E, dobro. E, sada idemo motičicom. Ovo je lakša, vidite, ovo je lakša. I sad ove sve grude, može, idemo sada. Tupsi, dupsi, ono je bilo flik, flok, ovo je tupsi, dupsi, dupsi, tupsi, dupsi, dupsi. Još, sad to sve moramo te jake grude, moramo zmrviti, zmrviti i zmrviti da budu sitnije. E, i sad imamo još ovako, pa onda još malo to tupsi, dupsi, dupsi. Dupsi, dupsi, dupsi. E, dobro. Sad smo mi to još malo usitnili. E, sad moramo vidjeti, djeco, je li je to dovoljno sitno. Može? Pa ćemo onda, možemo i čučnuti, a možemo i kleknuti na zemlju. Pa sad tamo gdje baš nije, ovak, vidite, i onda to još malo sve tako pokopamo, tako pokopamo i onda obavezno pozdravimo zemlju. Ovako, vidite, da, tako, baš tako. I malo ju podragamo i kažemo, volim te zemljice moja. E, super, sad smo mi to lijepo razrahlili i to izgleda upravo ovako. E, sad idemo saditi. Ovo što smo iskopali, to se zove gredica ili lijeha. I veliki povrtnjaci postoje koji su podijeljeni u gredice ili lijehe. E, sad idemo saditi. Opet nam treba ova motičica, pa ćemo napraviti malo udubljenje u zemlji. Sad je to vrlo lagano, zato što je zemlja rahla. Odlično. Tako. Di, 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 di. Tako, i sada, e, sad bi bilo dobro da ipak obučemo rukavice, da baš nam se ruke jako ne unište, ipak da ih malo zaštitimo. Po mogućnosti, kako ko ima, tu je sad još neki kartončić, evo tako, i sada možemo slobodno još malo se igrati u zemlji. I sada u tom jarčiću izvadimo ovako jednu sadnicu i posadimo pa drugu, pa treću i onda rukama lijepo to sve pospremimo i svaku biljčicu pomilujemo i kaže rasti mi. E, to je bio jedan jarčić, tako mali, što smo napravili. E, i sada možemo u rahlu zemlju stavljati sjemenke. Joj, kako su male slatke. I sad će iz njih izrasti, znate što? Grašak. E, i onda ovako drugi jarčić napravimo. Sad možemo to s ovom manjom motičicom. Ovako jarčić. I posadimo sjemenčice. E, i svake sjemenke nastane ovakva sadnica. Neko se povrće odmah stavlja u povrtnjaku kao sjemenka, a neke se sade kao sadnice. Evo vidite, tu imamo sjemenje salate, blitve, korabice, mrkve, kelj. Vidite šta je ovo, radić,
pa onda imamo žutu mrkvu. Evo, imamo posla, joj, za 100 dana. Ali je jako lijepo biti u vrtu. Dobro, to sada smo sve učinili i onda pogledamo u nebo i sunce i kažemo kišice padni, zali biljčice, sunašce sij i miluj ih svjetlosti i toplini i dolazimo svaki dan, malo ih obilazimo i one od te silne ljubavi, svjetlosti, topline i vode i te rahle, prekrasne naše zemlje rastu, rastu i neke biljke ne služe za prehranu, nego za ljepotu duše. Opsi, cvjetnjak. E, kada smo napravili sve u povrtnjaku i kada smo pozdravili voćke u voćnjaku, lijepo je dušu malo nagraditi i sa cvijećem. Pa tako postoje sadnice i lukovice cvijeća. E, lukovice, to vam je tu unutra, sad ću vam ja to otvoriti. I tako one vam isto idu u rahlu zemljicu. I onda cvjeta cvijeće. Evo, tu su i drugačije lukovice. I samo sadite. Znate, djeco, ja sam za vas rekla da ste vi cvijet. Zamislite, u lijepoj našoj domovini je oko 4 miliona ljudi. Zamislite kada bi svaki čovjek u proljeće posadio samo jedan jedini cvijet. Pa mi bi bili cvjetna zemlja. A onda još 3 sadnice povrća, jer imamo toliko prekrasne plodne zemlje, pa ova zemlja bi bila mali raj. Već je, a postaće još veći. Vjerujte mi. Dobro. Sada smo, znači, posadili i cvijeće. Cvijeće isto može biti u sjemenkama, može biti ovako u lukovicama za sadnju, a može biti i u sadnicama. Recimo, i ovaj cvijet, iako je pripremljen za kućnu upotrebu, ako ga stavite van, može uspjeti. E, sada imamo još voćnjak, o njemu smo već pričali. Pazite samo, voćnjak je mjesto gdje se nalaze stabla. Stabla na kojima uspjeva voće je voćka, a plodovi su voće. Nemojte to miješati. Znači, voćnjak, voćka i voće. I evo nas na velikoj oranici, jer nas ima puno ljudi i neki puta ne stignemo ovako baš ručno kopati. Tada dolaze veliki traktori, kopačice, sijačice, da se puno, puno voća i povrća napravi. Evo, i sad je već skoro, djeco, podne i svaki vrtlar treba imati u svom vrtu jedan šešir. Jer dolazi vrijeme u kojem je sunce jako i moramo paziti da nam ne lupi u glavu i moramo se čuvati od UV zračenja. Ove godine će to biti malo lakše, jer ne smijemo baš puno biti vani, jer glasi najčarobnija rečenica ostani doba, no svejedno, za ubuduće znajte da svi koji idu u vrt ili cvjetnjak, dobro je da stave na glavu šešir. A sada malo vježbanja. Dobar dan, evo nas natrag, ponovno smo sa Marijem Možnikom, vježbamo gimnastiku. Dobar dan, djeca, nastavljamo danas s vježbanjem. Prvo ćemo sjest i naučit ćemo kako gimnastičari drže stopala. Gimnastičari uvijek moraju držati stopala pružena, isto kao i koljena. Pa zategnemo koljena, stopala maksimalno i onda ih dignemo prema gore. Stopala naprijed i stopala gore, naizmjence. Naprijed, gore, naprijed. Gore, gore, koljena su cijelo vrijeme pružena. I sada idemo gore, u stranu, gore i naprijed. Gore, u stranu, gore i naprijed. I još jednom. I onda možemo raditi to na izmjenice. Jedna noga je gore, druga je pružena stopa. I promijenimo. Koljena su pružena. Dobro. Sada ćemo
klek, ruke stavimo na podlogu, nogu jednu pruženu, pružimo i radimo dizanje noge natrag i noga u stranu. Natrag i u stranu. Noga mora biti pružena. Napravimo 5 puta natrag i 5 puta u stranu. I onda promijenimo nogu. Natrag i u stranu. I još 2 puta, gore i u stranu, i gore i u stranu. Dobro. Sada spustimo se na laktove i dižemo se sa laktova na dlanove i polako doći pruženim nogama u stojeću poziciju. I spustiti se natrag skroz na laktove, pa opet gore. Idemo još jedanput dolje. I gore. Dobro. Spustit ćemo se dolje. Noge ispred sebe, ruke natrag. Kukove dić jako visoko. Noga je pružena. I sada radimo zamah pruženom nogom gore i u stranu. Gore i u stranu. I 5 puta. 5. Spustimo nogu. Pružimo drugu nogu, visoko gore i u stranu. Dobro. Sada ćemo uzeti jednu stolicu ili ako imate kauč. Dignemo noge na povišenje. Stavimo stopala na stolicu ili na kauč. Laktove pružimo. I radimo izdržaj u ovoj poziciji. Ramena izgurati visoko gore, nemojte propasti dolje. Znači, ovo je pasivni upor, a mi radimo aktivni upor rukama gore. I možemo probati malo odizati ruke od podloge. Lijeva, desna ruka. Dobro. Nakon toga napravit ćemo nekoliko sklekova. Ko ne može napraviti prave sklekove, može napraviti sklekove na koljenima, pa to izgleda ovako. Ili se dignete na stopala i napravite 5 sklekova ili koliko možete. Kad smo završili sa sklekovima, napravit ćemo još dolazak do svijeće pruženim nogama, znači iz sjeda, dižemo pružene noge, prema gore, hvatamo se za kukove i držimo svijeću. I vratimo se natrag u sjed. To je to za ovaj drugi dio sata. Sada kada smo se malo razgibali, krenimo dalje u jednu laganu šetnju. Šećimo poljima suncokreta i kukuruza. Razmislimo i zamislimo da se šećemo ravnom zemljom koja je posađena kukuruzom, suncokretom i ostalim industrijskim i prehrambenim biljkama. Jer u našoj zemlji ima jako puno stanovnika i puno nam biljaka treba. Ta sva polja, te sve njive ili oranice su sada u proljeće pune ljudi i pune strojeva, traktora, sijačica, kopačica i sade nove mlade sade ili siju mlade biljke koje će izrasti i dozrijevat će tijekom, rasti će prvo tijekom proljeća, a dozrijevati ljeti do jeseni. Dobro. I to bi bilo sve o ovoj šetnjici.
Jer smo se sada već dosta umorili. Kopali smo, sadili, sijali, šetali poljima, pazili da nas ne opali sunce po glavi i vrijeme je da se malo odmorimo. A kada se tijelo odmara, ne znači da se treba odmarati mozak. Baš je pravo vrijeme da kad se tijelo odmara, mozak malo počne više raditi i uživati, izmišljati, zamišljati. Tako ćemo mi sada kroz jednu pjesmu otići u povrtnjak moje bake. Pjesmu Povrtnjak moje bake napisala je gospođa Zdenka Matijaš i puno hvala na ovoj divnoj pjesmi i krenimo u čitanje i slušanje ove pjesme. Odmah ćete shvatiti da je jako povezana sa svime što smo do sada radili i dobro bi bilo da zajedno sa mnom čitate. Na glas. Može? Krenimo u čitanje. Povrtnjak moje bake. S proljeća je moja baka svaki dan sred povrtnjaka. Po cijeli dan nešto radi, kopa, pljevi, sije, sadi. Kada uđeš, odmah sprijeda krumpira su 4 reda, pa 2 reda su špinata, luk i zelena salata. Uskraj ničemu ne smeta 6 stabljika suncokreta i 2 reda kukuruza, uz koje grah zeljo puza. I 3 rovića tikvica, red peršina, korabica, do njih mlada mrkva nikla, pastrnjak, grašak, cikla. Uvijek 2 su gredice, paprika, a i rajčice, i 10 glavica kelja, 7-8 ranog zelja. Bez iznimke red češnjaka, u proljeće sadi baka, pa krastavce patlidžane, ako mjesta još ostane. Moja baka, to zna svak, doktor je za povrtnjak. Pa to je toliko zdrava i puna povrća pjesmica da je baš sa pravim razlogom na ovaj slikokaz doletjela još jedna rečenica koja glasi: pronađimo vrste povrća u bakinom povrtnjaku. Hajdemo! Ova pjesmica je podijeljena na k, tako je, na kitice. A kitice se sastoje od s stihova. U prvoj kitici imamo li naziv za neku vrstu povrća? Nemamo. Dobro, u drugoj kitici. Evo, krumpir, špinat, luk, zelena salata. Salata. Treća kitica. Kad pronađete neko povrće ili neku biljku koju smo do sad spominjali, vi u naglas izgovorite. Evo ga, suncokret, kukuruz, grah, četvrta kitica, tikvica, peršin, korabica, mrkva, pastrnjak, grašak, cikla. Idemo dalje, paprika, rajčica, kelj, zelje. Zelje može biti i kupus, češnjak, krastavci, patlidžan. Eto, stigli smo do kraja. Vjerujem da smo sve pronašli. E sada, sjećate se kad smo jučer govorili i krenuli smo u priču o vrstama riječi koje se zovu imenice. Svo povrće koje ste sada izgovarali, to su zapravo riječi kojima imenujemo to povrće i zapravo vi ste izgovarali i imenice. A jeste li dobro pratili i slušali ovu pjesmu, saznat ćemo uskoro jer krenimo na odgovaranje na pitanja. Prvo pitanje. Tko ima povrtnjak? Mama, djed, baka. Baka.
Gledajte kako je krasan povrtnjak. On ima isto čizmice kao ja na ovoj slici. Što baka radi u povrtnjaku? Pa pokazali smo kopa, plijevi. Plijeviti znači čupati travčice koje nisu baš dobre za biljku koju smo posadili. Sije i sadi. Sve točno. Što se sve sije? Biljka ili sjemenke? Pa sjemenke. Ajmo dalje. Brži smo od tebe. Što se sadi? Biljka s korijenom, sjemenke. Pa biljka s korijenom. Bolji smo od tebe. Koje povrće je prvo u povrtnjaku? Koje povrće je prvo u povrtnjaku? Koje povrće je prvo u povrtnjaku? Odaberi 4 odgovora. Prvo povrće u povrtnjaku bi moglo biti povrće pa špinat, pa luk, pa zelena salata i krumpir. Jesmo pogodili, djeca? Jel jesmo? Jel to sad sve u redu? Pa valjda je. Hajmo dalje. Što raste uz kraj povrtnjaka? Uz kraj povrtnjaka rastu suncokreti, pa onda graste grah, potom i kukuruzi. Jel točno? I to smo uspješno riješili. Idemo dalje. U povrtnjaku, u zemlji, to je ono biljke i ono povrće koje ne raste gore iznad zemlje, nego uspjeva u zemlji. E, to bi lubenica ne. Korabica, evo vidimo da je gore iznad zemlje. Mrkva je u košari, to mi je malo sumljivo. Znači da ju je neko iščupao. Evo, stavit ćemo mrkvu. A gled, 3 odgovora su točna. Cikla znam isto, to mi je baka rekla. A još nešto, pa ništa, ajde onda koraba. E, i tako je to isto gotovo. U povrtnjaku zemlji rastu. Nad zemljom rastu papričice, paprike, rajčica, zelje i kelj. Može, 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 može. Dobro. Idemo dalje. Ima još. Što još baka uzgaja ako ima mjesta? Češnjak. Jel češnjak? E, to sad baš ne znam. Češnjak. Onda krastavce i patliđane. Nema limuna. Nije limuna. Nema. I dalje još idemo. Hopa. Što znači da je baka doktor za povrtnjak? Ona zna sve o povrću, ona ne zna... Ma kakva je to rečenica? Ne, prekrićemo je i stisnut ćemo ovdje. Tako? I to smo završili. Ima još pitanja? Zašto treba puno ljubavi u svemu što radimo? Da bi nam uspjelo to što radimo i da bismo se umorili. Ma kakvi umor, nema umora. Da bi nam uspjelo to što radimo. Evo, ja mislim da je nama potpuno ili djelomično uspjelo da riješimo ovaj test. Vi dobro pogledajte snimku, možda ipak pronađete negdje nekakvu grešku. Pa tu grešku odmah prijavite učiteljici Sanjušku. Jer znate, Sanjuška ponekad namjerno pogriši da vidi da li joj svi, je li joj svi učenici, vidite da li je li, je li joj svi učenici pažljivo slušaju. I onda se strašno razveseli kad ju netko upozori da je pogriješila. Idemo dalje u jednu novu priču. Ploink! Djeco, nemojte misliti da u prirodi ne postoji matematika. Ništa u prirodi ne bi bilo tako skladno i lijepo da ne postoji matematika. Jer matematika je zapravo i izašla iz naše prirode. Razmislite o tome. Evo, ja sam dobila jedno pismo, pa ću sada zajedno s vama ga pročitati. Draga učiteljice Sanjuška,
Čuo sam da veoma volite Buba Mare. Znam da uživate rješavati zagonetke. Često nas potičete da smišljamo zadatke. Sljedeće zadatke sam napisao za vas. Pokažite i ostaloj djeci kako ćete ih riješiti. Lijep pozdrav od Ivana. Pa hvala ti lijepo, Ivane, što sad na kraju emisije, dok sam se već i nakopala i nahodala i nasadila i načitala pjesmu i tražila imenice, sad još moram nekakve zagonetke rješavati, ali dobro, pokušat ću. Da vidimo o čemu se radi. Ploink! E, sada, djeco, ovako. Ivan je mene još kasnije nazvao i malo mi je prešapnuo kako ću doći do odgonetki njegovih zagonetki. Upitao me je znam li množiti i dijeliti brojem 4 i ostalim brojevima koje smo do sada učili. Ja sam rekla da ću se potruditi sve to ponoviti da riješim zagonetke. Ivan je jedan veliki dječak koji jako voli prirodu i zanimljivosti u prirodi. Pa mi je poslao nekoliko rečenica u kojima se nalaze brojčani podaci o nekim zanimljivostima. Ali nije mi upisao brojčani podatak, nego mi je ispod rečenice zadao zadatak matematički i ako ga točno riješim i upišem taj rezultat u rečenicu kao neku prirodnu zanimljivost, da ću zapravo saznati nešto o jednoj krasnoj životinjici koju Sanjuška jako voli, a to je Buba Mara. Krenimo u računanje i priču i zanimljivostima o Buba Mari. U Evropi postoji oko vrsta Buba Mara. Saznaćemo koliko postoji vrsta Buba Mara ako zbrojimo 40 plus 40. Možete uzeti olovčicu i to sada zapisati. 40 plus 40 jednako, tako je, 80. Znači, u Evropi postoji oko 80 vrsta Buba Mara. Pogledajte koliko je planet Zemlja bogat različitošću. I sada nije čudo da mi djeca učimo u školi da je važno uvažavati različitosti i da smo svi mi ljudi različiti kada tih malih bubamara ima čak 80 vrsta. No, krenimo na drugu zanimljivost i zagonetku. Loink. E tako, u našim krajevima najčešća je vrsta bubamara sa koliko točkica? Djeco, jeste li kad uspjeli izbliza vidjeti bubamaru i pokušati joj izbrojiti točkice? Ako niste, želim da to ovo proljeće ipak doživite. Samo budite jako, jako mirni i oprezni da vam bubamara ne pobjegne. Može? A idemo sada izračunati koliko to obično bubamara ima točkica. Napišite 28 podijeljeno sa 4 je koliko? Koliko, molim? Tako je, 7. Evo, djeco, 7 je moj najsretniji, najsretniji broj. I baš toliko ima uobičajeno bubamara točkica. U našim krajevima najčešća je vrsta bubamara sa 7 točkica. Koji je vaš sretan broj? Moj je 7. Sljedeća zagonetka. Ploink. Najveća brzina bubamare iznosi kilometara na sat. Bože, zar je bubamara poput automobila da joj se mjeri brzina kilometara na sat? I zapravo, na koji način i kako mjerimo brzinu leta jedne bubamare? Jeste li to kad pomislili? Ima li bubamara brzinomjer na svojim krilima? To ne znamo, pitat ćemo Ivana. A za početak krenimo riješiti zadatak.
Ne znamo koliko trebamo podijeliti na 4 jednako 6. U ovom zadatku, djeco, sjetite se onih čarobnih mojih riječi koje se zovu jer je veza zbrajanja i oduzimanja i množenja i dijeljenja. Mi vidimo da je u ovom zadatku nepoznat prvi član u dijeljenju, a da je drugi član i rezultat poznat. I sada ćemo najlakše to izračunati tako da pomnožimo 6 i 4. 6 puta 4 je koliko? 24. Hajmo biti toliko hrabri pa upisati. Da vidimo. Ploink, 24. E sad idemo provjeriti. 24 podijeljeno sa 4, što smo rekli koliko je to? 6. I sad dolazimo do čarobnih riječi. Jer je 6 puta 4 jednako 24, jer je 24 podijeljeno sa 4 jednako 6. I mogli bismo tako ponavljati u nedogled da što prije naučimo tablicu množenja. Znači, najveća brzina Buba Mare iznosi 24 km na sat. To znači da je Buba Mara brža od nas kad vozimo bicikl. Istražite koja je brzina vožnje bicikla, koja je brzina hoda i šetnje. Imamo posla koliko hoćete, samo je važno u istraživačkim aktivnostima pronaći pravo pitanje. Pravo pitanje je već prvi i veliki korak prema rješenju bilo kojeg životnog problema. Idemo sljedeći zadačić. Odrasla osoba, ne osoba, a možda je Buba Mara osoba, ne znamo. Odrasla Buba Mara pojede oko grinje na dan. Pa sad smo se ugrijali u ovom prethodnom zadatku i već smo naučili da je 6 puta 4 jednako ploink 24. Gledajte kako se rimuje. 6 puta 4 jednako 24. Znači, odrasla Buba Mara pojede oko 24 grinje na dan. Peta zagonetka, ploink, prije godinu u svemir su poslane Buba Mare. Zar su zaista u svemiru bile Buba Mare? Pa za to, Ivane, zaista nisam čula. Prije koliko godina 7 puta 3 jednako 21. Dobro. A sada, znači, tu bi trebalo ići onda 21 godinu, su u svemir poslane koliko Buba Mara? 36. Koji, djeco, broj treba podijeliti? Koji broj treba podijeliti? 36 treba podijeliti. Kojim brojem? Kojim brojem, djeco, treba podijeliti 36 da dobijemo 9? Vidite koliko je važno razmišljati što govorimo. Koji broj treba podijeliti brojem da se dobije neki broj? Ili s kojim brojem treba podijeliti neki broj da se dobije neki broj? Tu postoji razlika. Znači, broj 36 treba podijeliti sa 4 da se dobije 9. I tu sada opet imamo čarobnu riječ jer je 9 puta 4 jednako 36. Znači, naša posljednja zagonetka glasi: prije 21 godinu u svemir su poslane 4 Buba Mare. I što je dalje bilo, ne znamo, ali smo malo izvježbali na kraju ovog dana u kojem smo slavili našu zemlju i malo matematiku. Zbrajajte, oduzimajte, množite i dijelite danas, sutra, preko sutra, jer evo, i u matematici ima puno prirode, a u prirodi ima puno matematike.
Učiteljice, hvala vam na ovoj divnoj nastavi. Svim učenicima ćemo još jedan put reći da svoje radove mogu slati na adresu skola@hrt.hr. Nastavu mogu gledati i na YouTube kanalu, te također na multimedijskoj platformi HRTi. Učiteljice, vrijeme da pozdravimo djecu do sutra. Pozdrav! Djeca, volim vas, učiteljica Sanjuška!